Čast mi je pozdraviti vas u ime Zajednice amaterskih kulturno-umjetničkih udruga Krapinsko-zagorske županije kao organizatora ovogodišnje 24. po redu Dječje smotre folklora. Molim jedan pjesak 24. Također moram napomenuti da na ovogodišnjoj smotri sudjeluje čak 12 kulturno-umjetničkih udruga, jedna osnovna škola, a vidjet ćemo čak 23 koreografije, dakle 23 grupe se natječu. Molim pljesak, ovo je najbrojniji. Obaramo rekord. 600 sudionika s područja cijele Krapinsko-zagorske županije, i to je stvarno pohvalno, dela se dakle. Selektor ovogodišnje smotre je naš cijenjeni stručnjak, osobito kad je u pitanju dječji folklor, gospodin Goran Knežević. Sve će pratiti budnim okom. Pljesak za gospodina Gorana. Ne samo da gleda, on ima ništa nego onako. A poseban pozdrav našim dragim uvaženim gošćama ovaj put. Gospođa Jasna Petek, dožupanica naša, zamjenica župana za društvene aktivnosti. Molim pljesak za gospođu. Uvijek vjerna Valentina Đurek, zamjenica gradonačelnika grada Zagreba. Pa prvo je red da vam se domaćini onda predstave, molim gospođu Đurek da vas pozdravi. Evo samo kratko, dobro večer svima, draga djeco, dobro sad su pripremili se za nastup, roditelji, dede, bake, uvaženi gosti, sve vas lijepo pozdravljam, ime gradonačelnika grada Zaboka Ivana Hanša, koji svoje osobno ime. Želim vam dobrodošlicu u Zabok, da se ugodno prevedete, uživate sljedećih nekoliko sati organizatoru. Sve čestitke. I kako su već sigurno i djeca, voditelji, svi smo već nestrpljivi, pa da počnemo s programom. Molim gospođu Jasnu Petek da nam otvori ovogodišnju 24. po redu dječju smotru. Hvala lijepa. Veliki pozdrav mališanima, nikad brojnija smotra. Veliki pozdrav mamama, tatama, dedama, bakama, jer bez njih sigurno i bez njihove podrške ne bi bilo ovako velike upornosti i ljubavi prema folkloru ove naše mladosti i djece. Pozdrav voditeljicama i voditeljima, pozdrav selektoru u ime Krapinsko-zagorskog župana i naravno moje osobno ime, i proglašavam ovu 14. smotru otvorenu. S obzirom da su 23 grupe, neću svaku točku posebno najavljivati. Koja grupa slijedi, vidjet ćete iza mene na slajdovima, pisat će koja grupa izvodi i koja koreografija, pa uživajte u daljem programu. Prva točka, put pregrada, vatreno krštenje, možete ući, uživajte. Thank you.
mene, iako sam rekla da mi ne bude. Pripremili smo jedno iznenađenje, to je zajednica amaterskih kulturno-umjetničkih udruga. Gospodin Boris je ove godine odlučio nagraditi djecu s medaljom. Dakle, svi sudionici dobit će medalje, pa molim onda gospođu Jasnu i gospođu Valentinu svi zajedničkim snagama da to brzo podijelimo, jer 23 grupe uvijek uzastopce ponavljam. Djeca, dođite nam bliže, dobijte djecu. Zadužen, danas nas je iznenadil, brzo bude se to podijelilo sad. Nakon, da ne bi mislili tamburaši da smo njih razbaštinili, nismo, dobili budu i oni, ali s obzirom da neka društva imaju dvije skupine, pa tamburaši sviraju dva put, da ne bi gospodina Kneževića bole medaljice u oči dok oni drugi put sviraju, vi budete dobili svoje medaljice kad drugi put odsvirate. A ako dođe do malog propusta pa tamburaši ipak dobe medalje, molim gospodin Knežević, put do pakla popločen je dobrim namjerama, kriv je gospod Boris kaj je tako kitil, a ne voditelji. Pa molim za razumijevanje. Hvala ti do prekada. Možete se odličiti i zato se stavljam dalje. Njemu film bez mene. Uživajte u programu. Thank you.
prepared with you. Thank you.
prvi put začepila.
slijedi put Gaje Mačeve. Thank you.
i put Hrvatska.
plače sa plesovima iz Prigorja. Thank you.
slijedi kult Roma Ježek sa mlađom dječjom skupinom. Thank you.
Slijedi put začepje sa starijim plesnim skupinom.
Banskog Dvora nastupa osnovna škola Petrovsko i to đaci prvaci.
Thank you.
u glas.
Zlatko Baloković. Thank you.
Kurt Kolubonec.
ponovo nam dolazi ansambl Zavod. Stop.
biti zadnje dvije koreografije sa 24. snote dječjeg folklora, nastupa ansambl Zabor. Thank you.
dok djeca primaju medalje, ja bih zamolio da nakon zadnje točke koje će izvesti ansambl Zabok, da vodite, da se pripreme voditelji grupa, kao i predstavnici budova koji su nastupali večeras na 24. smotri Krapinsko-zagorske županije u Vječnom poklonu.
vjerovali ili ne, došli smo do prave večernje programe. Ipak nisu bile 23 točke, nego 21. Završavamo s domaćinima samo za još jedan pjesak. Županije Krapinsko-Zagorske, naravno financijskim pa. Hvala im na podršci, još jednu pljesku za Krapinsko-Zagorsku županiju. Sad djeca su nam dobili medalje. Nadam se da su svi voditelji i predstavnici kulturno-umjetničkih društava ovdje u blizini. Pozivam Valentinu Đurek da se opet pridruži kako bi podijelili priznanja i naš predsjednik zajednice amaterskih kulturno-umjetničkih udruga, gospodin Boris, odradili je danas i voditeljski posao. Molim pjesak za našeg Borisa. Molim vam je patica za sve. Nije sad jedu bio da. Hostesa moja. Kulturno-umjetničko društvo Lovro Ježek iz Marije Bistrice. Molim predstavnika ili predstavnicu. Evo stiže nam gospodin pjesak. Postavite, dobili bite i medaljicu od naše Mateje, hvala Mateja, Kulturno-umjetničko društvo Berec. Pjesak za gospođu Berca. I odmah tamo po medaljicu od Mateje, Osnovna škola Antuna Mihanovića Petrovsko. Iže gospođa učiteljica. Pjesak za grupicu, jedina osnovna škola koja studiruje ove godine, pjesak. Kulturno-umjetničko društvo Golubovec. Mlada dama, čestitke. Ansambl Zabok domaćini, naravno. Brzo neko, predsjednik nam je ostala, mlad dečko, brz, sposoban, čestitke. Po medalju tamo Mateji. Kulturno-umjetničko društvo Sveti Križ Začretje. U svih krajeva nam dolaze lijevo i desno iznenadeno čestitke. Kulturno-umjetničko društvo Pregrada, gospođa Marija Klasić se ispričala, to smo kasnije predali. Kulturno-umjetničko društvo Ljudevit Gaj, Mače, čestitke, društvo iz Mača. Po medaljicu još, Kulturno-umjetničko društvo Laz iz Laza Bistričkog. Njihovec Miki nam je nestao, a tako lijepo i pjeva i sve, a sad se nije došao ljubiti. Kulturno-umjetničko društvo Hrvatska. Čestitke Hrvaćanima. I Kulturno-umjetničko društvo Slatko Valočurmanec nam nije dobro. Ja sam vam tu uvijek za hrvica. Naravno, dobro, oprostit ću, pa lokavit sam ja. Čestitke. I Kulturno-umjetničko društvo Đurmanec koje mi je dobilo, ali lijepo su tancali, vjerujte mi. Hvala, hvala, hvala Matej. To bi bilo sve za danas. Voditelji naši dragi, sjedi vam po krugli stol u knjižnici. Ali, sad još ima toga, niste samo medalje dobili. Gospod Boris ima papirologije, medalja, svega. Ne budu takvi svišći od ovama. Veli gospod Boris pa ispod tribure, slobo i tri smo. Voditelj, gospodin Alen Šušković. Iz pouzdanih izvora znam da on prodaje auto. Pa imam preuzem gospod za njega. Alen Šušković, nema ga u dobro. Vlatka Broz. Evo, još jednom iskrene čestitke. Lucija Ljubić. Hrvatska, čestitke Luciji. Lorena Belina, nam je ovdje, čestitke. Katarina Sente. Katarina Sente. Nekam nam je šlugnula, bude koprlo sam za Katarinu, ne. Dobro. Andreja Cigula. Tu nam je učiteljica iz Petrovsko
Jasmina Petrinec. Čestitke gospođi Velec. Martina Jakuš. Martina Jakuš, s ove strane čestitke Martina. Manuela Gorup. Nema nam, tu je, evo, čestitke iskrene. Lucija Skoliber. Dolazi nam iz ovog njega. Čestitke Lucija Skoliber. Jelena Belanović. Hvala i vidimo se do godine.